Marija pomazuje Isusove noge. Ivan 12, 1-11, Matej 26, 12-13. Isus je 6 dana prije Pashe stigao u Betaniju, gdje je živio onaj Lazar što ga je digao iz mrtvih. Prirede mu večeru. Marta je posluživala, a Lazar je sjedio s njim za stolom. Tada Marija uzme posudu skupocjene nardove masti. Pomaže Isusu noge i otre ih svojom kosom. Sva se kuća ispuni mirisom masti. Ali Juda Iskariotski, jedan od Isusovih učenika, koji ga je poslije izdao, reče: trebalo je mast prodati za 300 denara, te novac podijeliti sirotinji. Nije to rekao zato što je mario za siromahe, nego zato što bijaše kradljivac koji je držao kesu i uzimao što se u nju stavljalo. Isus mu odgovori: pusti je. To je učinila da me pripremi za ukop. Siromaha će uvijek biti među vama, a ja neću zauvijek s vama ostati. Izlila je mast na mene da pripremi moje tijelo za ukop. Zaista vam kažem, gdje god se bude najavljivala radosna vijest, spominjat će se i ovo njezino djelo kao spomen na nju.